Od ponedjeljka će u svim osnovnim školama u Hercegovačko-neretvanskoj županiji učenici biti u školskim klupama, ali ipak s određenim izmjenama. Do sad smo imali 18+ i učenici razredne nastave su išli u jednoj skupini. Sada se ponovo vraća na ono prvobitno od samog 9. mjeseca 15+ i razredna nastava ide u dvije smjene. Tako da učitelji će raditi ponovo dupli posao. Skupština je 31. ožujka donijela zaključak da se što manje razmišlja o organiziranju online nastave ili da se čak izbjegne, govori nam Lauš, ali ovakav model opet znači online, koji se pokazao nefunkcionalan. Ja sam jako razočaran kao učitelj i razočaran kao čovjek, jer čini mi se da neko uopće ne shvaća što je to obrazovanje i koliko je ono bitno za našu djecu. Kao da neko nešto ima protiv naših učenika, protiv učitelja, igraju se s našim sudbinama. Resorni ministar Rašid Hadžović je prije uskrsnog raspusta poslao dopis školama u kojem je naveo kako će svaka škola pojedinačno, ovisno od epidemiološke situacije, odlučivati na koji način će djeca ići dalje u školu i završiti školsku godinu, a ravnatelji su uglavnom odlučili model 15+. Jasno je kako ministarstvo od samog početka ovih vanrednih okolnosti u kojima se nastava treba odvijati skida odgovornost sa sebe i prebacuje ga na druge. I jasno je da su ravnatelji u nezavidnoj situaciji i trebaju donijeti stručne odluke. Međutim, mi roditelji tražimo da nam se objasni na osnovu čega, koji su to kriteriji na osnovu kojih ravnatelji presuđuju u svojim školama, na koji način će se nastava organizirati. I ovdje je trebalo biti jedno pravo jedinstvo i sindikata, i roditelja, i naših ravnatelja, koji su organizatori nastave, da se ovo spriječi i trebamo sve napraviti da djeca idu redovno u školu, da nema skupina, jer tvrdim još jednom, ni jedan učenik, ni jedan učitelj, ni jedan roditelj ne može ući u školu ako nije izmjerena temperatura, ako dezinfekcija nije, i to je prostor gdje se najmanje može doći do zaraze. A jedinstva očito nema. Život teče kao da nema ni P od pandemije, a trenira se ono najstrože i mjere. Jedino se one stroge mjere, najstrožije koje postoje, provode se u školama. Od početka nastanka pandemije i njenog proglašenja mi ukazujemo na problem taj i tražimo da nam se dostave informacije o tome koliko je djece zaraženo, koliko je nastavnika zaraženo, na koji način se utvrđuju kriteriji i kako se donose odluke o tome. Do danas nismo dobili nikakve informacije. Pojedini roditelji najavljuju bojkot ovakve nastave. Ističu kako njihova djeca neće u ponedjeljak u školu. Za sada još uvijek nemamo nikakve argumente da roditelje koji su zbilja naumili bojkotirati nastavu spriječimo u tome. Ostaje još današnji radni dan da se donesu neke pravilne odluke. Preostaje nam da čekamo. Ovakva odluka je privremena i nakon 2 tjedna ponovno će se raspravljati o modelu izvođenja nastave.